Dobar večer. Ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne. Izdvajamo. U većini županija u Federaciji BiH danas počela nova školska godina. Donosimo priče iz Srednjobosanske, Hercegbosanske i Hercegovačko-neretvanske županije. Ljubić upozorio, onemogućavanje izmjena izbornog zakona legitimira traženje teritorijalne autonomije. I danas veliki pad broja novozaraženih koronavirusom. U protekla 24 sata samo 99 novih slučajeva. U Zapadno-Hercegovačkoj županiji niti jedan. Dan općine Ravno proslavljen koncertom Simfonijskog orkestra Mostar. U većini županija danas je započela nova školska godina. Pred prosvjetnim djelatnicima, učenicima, ali i njihovim roditeljima puno je izazova. O tome nešto kasnije u dnevniku. Ulaskom u mjesec rujan vraćaju se i pojačane političke aktivnosti. Danas je u Mostaru zasjedalo glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Tema je bilo mnogo, od dogovora oko izbornog zakona do vanjsko-političkih odnosa u susjedstvu. Predsjednik vijeća Božo Ljubić imao je i jaku poruku za one koji blokiraju izmjene izbornog zakona. Marko Zeljko. Kako je područje zvano Zapadni Balkan, Kijevo, gdje se politički potres jedne države često osjete u svima ostalima, tako su izbori u Crnoj Gori od radikalnih predstavnika politike u Bošnjaka ocijenjeni opasnim za BiH. Pojavljuje se tekst na poluslužbenom glasilu SDA, potpisan od Reufa Bajrovića, koji zapravo govori da je pobjedom, kako on kaže, pročetničkih snaga u Crnoj Gori, mi danas graničimo sa tri neprijateljske države. Tu se postaje pitanje tko smo to mi. Sigurno za Hrvate Hrvatska nije neprijateljska država, a ne vidim baš da bi bila niti Srbija, niti Crna Gora. Što se na taj način želi poručiti? Želi se poručiti dakle, da mi, da bi ova Bosna i Hercegovina na neki način bila po njima bošnjačka država. Naglašeno je da se HNS ne slaže s razdvojenim izborima za Mostar kao i legitimitetom Središnjeg izbornog povjerenstva, ali kako se na izbore spremno ide, u tome smislu na pitanje što nam uopće daje nadu da će i politički sporazum o načelima izbornog zakona između SDA i HDZ-a biti ispoštovan, Ljubić dodaje. Pouzdanje da će te izmjene izbornog zakona biti urađene daju nam svjedoci i Daytona i svjedoci ovoga sporazuma iz Mostara, a to su zapravo relevantni međunarodni čimbenici, uključujući Sjedinjene Američke Države, dakle i njihove partnere naše partnere u Europskoj uniji. Ta jedna kriva percepcija na neki način se stvorila u Bosni i Hercegovini, koju su i mediji, pa i građani nekako prihvatili kao sada pitanje sporazuma. Dakle, to je pitanje Ustava i to je pitanje Ustavnog suda. A onda opet osvrt na Reufa Bajrovića. Pokazali smo da smo u stanju stvarati činjenice, preuzimanje dakle, kontrole nad ciklom. Prvi put ja bih rekao transparentno da je netko sa strane političkog Sarajeva to javno dakle, priznao kao cilj i kao činjenicu. I s obzirom kako se kaže tamo u tekstu da smo u stanju stvarati činjenice, onda je plan da se nakon izbora 22. godine dakle, preuzme kontrola na VSTV-om, na Domom naroda federacije, vladom federacije. Što dovodi do logike kako treba otvoreno razmatrati sve opcije za Bosnu i Hercegovinu kao teritorij labavih poveznica. Drugačije buduće administrativno uređenje je nužno. Do koji će sigurno morati doći da ova država dobije jednu racionalnu i provedivu i upravljivu administrativno-teritorijalnu reorganizaciju će biti nešto što će se dešavati u kontekstu približavanja Europskoj uniji. Prvo zagrijavanje i praktičan test dogovorenih načela i nadolazećih rješenja mogli bi biti izbori u Mostaru. Po prvi put u Mostaru imamo pravila koja nikoga ne diskriminiraju. Tako da izgradnja bilo kakve, kako bih rekao, psihoze, straha ili ne znam nija, dizanja tenzija je besprimjerena i nepotrebna. Dakle, ono što je pred nama je da sukladno kalendaru koji je usvojilo Središnje izborno povjerenstvo, stranke, odnosno koalicije, prijave liste za izbore za gradsko vijeće i onda da u jednoj demokratskoj, normalnoj
prihvatljivoj kampanji. Građani Mostara po prvi put nakon toliko godina imaju priliku izabrati one koji žele ih predstavljati u gradskom vijeću. Slijedi jesen s puno posla za političare, kao i analitičare njihovih poteza. Hoće li se između postaviti i građani u širem smislu kao korektiv politika i obećanja, prvo će pokazati izlaznost na mogućim lokalnim izborima. Predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a Dragan Čović za dnevnik televizije Herceg Bosne je najavio susret s liderom SDA Bakirom Izetbegovićem i pregovore koji će se voditi s ciljem izmjena izbornog zakona BiH, a na temelju sporazuma potpisanog u Mostaru u lipnju ove godine. Mi smo potpisali dva sporazuma sa SDA. Jedan se odnosi na grad Mostar, jer vidite on ide svojim nekim tijekom, a drugi se odnosi na izborni zakon. U tom sporazumu stoji da ćemo 3 mjeseca nakon potpisa, to je 17.9. početi pregovore sa SDA, završiti 6 mjeseci nakon potpisa, što znači 17.12. Ja i gospodin Izetbegović imamo sastanak 16. dogovoren i vjerujem da ćemo tu definirati, uvažavajući i sve aktivnosti oko lokalnih izbora, jednu strategiju kojom dinamikom i kako to dva stranačka tijela trebaju pripremiti da bi iduće godine, jer i to dio sporazuma prije općih izbora, da u parlamentu završimo izborno zakonodavstvo kako bi se osiguralo ono legitimno predstavljanje, odnosno uvažile sve odluke i suda u Strasbourgu i našeg Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Narodna skupština Republike Srpske danas je na posebnoj sjednici potvrdila izjavu člana predsjedništva BiH iz tog entiteta Milorada Dodika kako je po vitalni interes Republike Srpske štetna odluka o odobravanju zaključivanja memoranduma o razumijevanju između Središnjeg izbornog povjerenstva BiH i Međunarodne fondacije za izborne sustave. Gospodin Komšić i Džaferović su glasali za usvajanje ove odluke. Ja sam smatrao da je upravo ovakav memorandum zadire u interese i nadležnost mnogih institucija i organa koji su na nivou Republike Srpske, imaju već svoja prava i svoja ovlaštenja. I nakon upozorenja, evo, tražio od Narodne skupštine da, evo, već peti, šesti put se izjasni i podrži izjavu o tome da je to od vitalnog nacionalnog i, naravno, državnog interesa Republike Srpske. Kao član predsjedništva, srpski član predsjedniče izabran na prostoru Republike Srpske. Moram da vodim računa o tome da svaku odluku, pa i onu najminimalniju koja bi zadirala njene interese, smatram ugrožavanjem naših vitalnih interesa, pogotovo nakon dugog perioda prakse koja je išla zatim da upravo kroz ovakve odluke i kroz procedure koje su sumnjive i koje su nejasne se što više opkoli i zarobi Republika Srpska njene nadležnosti, a favorizuju članovi raznih memoranduma koji su nedorečeni ili koji su dovoljno široki da budu tumačeni isključivo na našu štetu. U Bosni i Hercegovini danas je potvrđeno 99 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a taj je broj najniži još od razbuktavanja epidemije početkom srpnja. Kako je izvijestio Zavod za javno zdravstvo Federacije BiH, u protekla 24 sata u tom su entitetu testirali 562 uzorka, od kojih je 61 bio pozitivan na koronavirus. U Republici Srpskoj pozitivnih je bilo 38. Od nedjelje je u BiH preminulo 9 osoba kod kojih je potvrđena zaraza koronavirusom, 7 s područja Federacije, a 2 iz Republike Srpske. Sve do kraja prošlog tjedna u BiH je dnevni broj novozaraženih gotovo redovito bio iznad 200, a u najkritičnijim danima srpnja i kolovoza bilo je i više od 400 novozaraženih dnevno. U Zapadno-Hercegovačkoj županiji nema novozaraženih osoba. Preminula je jedna osoba iz Ljubuškog. Od koronavirusa se oporavilo 19 zaraženih, pa je na području te županije trenutno aktivno 399 slučajeva, u Širokom Brijegu 199, u Ljubuškom 52, Grudama 60, a u Posušju 88. Tijekom vikenda, odnosno u petak, subotu i nedjelju u SKB-u Mostar testirano je 940 uzoraka. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je 71, i to 51 iz Mostara, 7 iz Prozora Rame, 5 iz Čapljine, 4 iz Neuma, 2 iz Čitluka, po jedna
iz Konjica i Stoca na bolničkom liječenju. Trenutno je 48 bolesnika, od kojih su dva na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, pet na invazivnoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. Priopćili su iz kriznog stožera Ministarstva zdravstva, rada i socijalne skrbi Hercegovačko-neretvanske županije. Kako smo kazali na početku dnevnika, u većini županija u Federaciji BiH danas je započela nova školska godina. Škole su otvorile svoja vrata i u Herceg-Bosanskoj županiji. Nova školska godina koja je počela danas svakako donosi razne izazove, nova znanja i zahtjevne zadatke, ali svakako i novu odgovornost. Maske, razmak i mjerenje temperature. Odgovornost društvene zajednice svakako su ono po čemu je poseban početak nove školske godine. U Ministarstvu prosvjete Herceg-Bosanske županije zadovoljni su današnjim početkom nastave. Nastava u svim osnovnim i srednjim školama, uključujući i glazbene škole kao centar Nova Nada školu, djece s poteškoćama u razvoju, nastava jutros redovito krenula i ovim putem naravno želim čestitati svim sudionicima u obrazovanju sretan i uspješan početak nove školske godine koja će svakako biti izazovnija u odnosu na ostale. Prijem učenika ide redovito prema svim propisanim ranijim protokolima i napucima uz pridržavanje svih naravno epidemioloških mjera. Uz pridržavanje svih propisanih mjera prvi dan protekao je bez problema u osnovnoj školi Fra Lovro Karaula. Ovu školu pohađa 740 učenika. Nastava je počela uredno, dakle u svim našim školama uz pridržavanje preporuka koje je donio naš Zavod za javno zdravstvo Herceg-Bosanske županije, ali i sukladno uputama koje je donijelo naše Ministarstvo znanosti, prosvjete, kulture i športa Herceg-Bosanske županije. Pa što se tiče te socijalne distance koju nam nalažu kako preporuke, tako i upute, negdje se to može provesti u praksi, negdje ne može. Moguće je, na primjer, u našim područnim školama, ako imamo razredne odjele sa manjim brojem učenika, kao i u matičnoj školi kada imamo iste takve odjele, dakle sa manjim brojem učenika, ondje gdje nije moguće, držimo se i preporuka i uputa da se u nastavnom procesu, dakle pridržavajući se svega toga, nose maske. Nastava je u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić vrlo dobro organizirana, školu pohađa 830 učenika. Svaka učionica ima između 14, 15 pa i do 16 stolova. Djece otprilike učionicama, odnosno odjeli, imaju između 15 i 20 učenika. Sve stolove, sve stolice koje smo imali, da kažem tako, u potkrilu zgrade smo spustili učionice i pokušao, znači, napraviti što veći razmak između djece. Negdje će djeca morati sjediti čak i po dvoje, ali smo i to razmišljali na način da djeca koja dolaze možda iz iste kuće ili su obiteljski, da sjede zajedno i koji se druže izvan škole. Međutim, ključna stvar je dolazak u školu i kretanje kroz školu. Dolazak u školu mora biti s maskom, kretanje po školi mora biti s maskom. Sve ono što se dešava u školi, postavljeni su, znači, dezinficirani se po cijeloj školi. Koristimo tri ulaza, tri izlaza. Točno zna koji razred i koji odjel izlazi i ulazi na koji ulaz. U školu će biti djelatnici raspoređeni po hodnicima i učinit ćemo sve, znači, da se ne desi problem, odnosno da djeca ili korona, bolje rečeno da nam korona uđe u školu. Organiziran je poseban prijem prvašića, a roditelji su također nazočili ovom za njih posebnom događaju. Još uvijek nisam sigurna, osjećaj uzbuđenje definitivno. Pa kod djeteta jučer je rekla da je malo strah jer nije, ne znam šta je čeka i tako dalje. Kad smo pitali šta je strah, pa ne znam, samo je malo strah. Evo ova nova situacija i cijeli ovaj prijem djece i tako dalje, malo je neobičan, ali ja mislim da će biti sve ok, da neće biti neki problema. Pošto je ovo prvo dijete, prvi školarac, onaj, malo smo uzbuđeni, normalno sve, i zbog ovih, ajmo reći tako, posebnih okolnosti, ima dosta nepoznanica, ali bit će to sve ok. Livenjska gimnazija također je spremno krenula u novu školsku godinu, osigurali su sve potrebno za početak nastave. Ovo je jedna nova situacija, svima nam je nova. Potrudili smo se pripremiti školu na način da su osigurana sjedeća mjesta za sve učenike, na način da se poštiva razmak od 1,5 metar minimalno. Za nastavnike smo pripremili vizire, pojačali smo dežure. I evo, ja se toplo nadam da ćemo mi izdržati. Krizni stožer škole koji je bio obvezan za formirati u svakoj ustanovi, formirali smo, donijeli smo plan i simulirali sve moguće situacije koje nam se mogu dogoditi. Zaražavanje učenika, roditelja, samoizolacija učenika, razreda, djelatnika. Imamo planove, znamo kako trebamo postupiti. Vjerujem da smo spremni ušli u sve ovo. Sad vidjet ćemo. Ja doista vjerujem kako ćemo mi ostati u školi.
Oko 6000 učenika danas je ponovno u školskim klupama. Naši sugovornici nadaju se da će tako i ostati, a svakako ističu da je potrebna odgovornost svih onih koji su uključeni u ovu priču, nastavnika i učenika, a naravno i roditelja. U školske klupe u Srednjobosanskoj županiji sjelo je blizu 30.000 učenika. To je prilika za nove radosti, nova znanja, ali i nova iskustva. Vaš povratak u školu, u školske klupe, predstavlja za sve nas određeni izazov koji traži razumijevanje, ljubav, međusobno uvažavanje, prijateljstvo i brigu za zdravlje za svakog od nas, poručio je ministar obrazovanja Bojan Domić u čestitki koju je uputio učenicima, roditeljima i svim uposlenicima u odgojno-obrazovnim institucijama Srednjobosanske županije. Evo, prije svega da evo, uputi čestitku prije svega onim najmlađim koji prvi put stječe školski klub, provjeri kako će polazak u školu za njih biti jedan novi početak nečeg novog i lijepog za čisto njihovo to djetinjstvo i u srce im želim da bezbrižno i sretne školske dane budući. Također čestitam i svim nastavnicama, profesorima, svim uposlenim i rukovoditeljima odgojno-obrazovnim ustanovama ovu novu nastavnu 2021. koja je malo u izmijenim okolnostima i prije svega želim da ustraju i da budu odgovorni vršeći svoju funkciju i svoje dužnosti. Oko 29.000 djece u ovom kantonu je krenulo svoj prvi dan škole, manje više bez većih nekih problema. Znači još ima malo informiranja skupina, malo davanja informacija, ali sve će to tijekom dana sutra biti završeno. Znači nemamo ni jednu školu da možemo da ima neke veće probleme. Očekujemo da ćemo ustrajati u poštivanju svih mjera, da ćemo čuvati zdravlje vlastito i jednog drugog. Tako da mislim da će to biti jedna uspješna školska godina. U Županiji Središnja Bosna nova školska godina počela je za 20.000 osnovnoškolaca i blizu 9.000 srednjoškolaca. Zbog koronavirusa i posebnih mjera ove godine se s posebnom pozornošću dočekao početak školske godine i povratak djece u školske klupe. U osnovnoj školi Kiseljak danas su spremno dočekali 570 učenika. Pa mi smo već na sastanku ravnatelja kod našeg načelnika rekli da su škole spremne zajedno u suradnji s njima. Dakle, sve škole kreću u redovitu nastavu, s tim što smo iz ministarstva dobili znači smjernice za mjere koje trebaju poštivati roditelji, učenici i mi kao prosvjetni djelatnici. Nakon što su prošlu školsku godinu završili online nastavom, ovaj početak školske godine svi su učenici dočekali sa posebnim uzbuđenjem, a kao i obično bio je to poseban dan za prvašiće i njihove roditelje. Drago mi je što idem u školi i drago mi je što ću upoznat puno novih prijatelja. Krasno, šta ti je to u ruci? Maska. Aha. Znaš ti to staviti? Ajde da vidimo kako ćeš staviti masku. No. Ajde da vidimo kako ćeš staviti. A što nosiš masku? Da, to. Što misliš? Jesi čuo zašto mi nosimo masku? Da. Šta? Zato zbog korone. U školu mi je bilo baš lijepo šta smo radili, pa u školu nas je učiteljica pitala kako šta se radi, sve smo znali, došli sve znamo šta ćemo u školu. Masku imaš? Da. A zašto nosimo maske? Zbog korone virus. Bilo mi je super u školi. Koliko imaš godina i reci mi je spreman za početak? Spreman sam za početak 6 godina. Kako ti je bilo sad ovaj prvi dan u školu? Super. Šta ti se svidjelo? Jer je dobra učiteljica. Kako se zove učiteljica? Zaborava sam. Djeca su malo možda zbunjena i kako sve to počinje. Malo mi je u neku ruku žao djeci što moraju poštivati neke razmake i sjedenje po jedno u klupi i ostalo. Međutim, nadamo se da će to brzo preći u sasvim normalnu školsku godinu. Naravno, ovo je za nas poseban dan. Pa evo, situacija je takva kakva jeste, ali evo, svi se nadamo da će biti uskoro neka normalna situacija. Evo sad za sad
idemo ovako, djeca su evo sretna, čekujemo najbolje. I bez obzira koliko godina staža imali susret s prvašićima i svojim učenicima, za učiteljice je to uvijek posebno emotivan trenutak, a još je pred njima i novi izazov. Učiteljica sam već 25 godina, ovo je moja 7. generacija učenika, ali u potpuno novim okolnostima, novim uvjetima i ne znam što nas čeka, što je najgore, ali nastojat ćemo djeci znači, olakšati i uljepšati ovaj polazak u školu, znači da samo što manje traume. Ove godine u osnovnoj školi Kiseljak upisano više od 60 prvašića. Raspoređeni su u tri odjela, u centralnoj i jednim u područnoj školi na Brnjacima. Ja bi ovom prigodom zamolila i roditelje, svima nama godina je teška sama po sebi, na strpljenje i međusobno razumijevanje. Mi smo jedan zajednički trokut kojeg čine i nastavno osoblje, i roditelji, i djeca, i ja se nadam da ćemo zajedno uspjeti završiti ovu školsku godinu koja je teška, ali ja želim svima da ona bude uspješna i nadam se da će tako i biti. Čestitke učenicima i nastavnicima za sretan početak nove školske godine stižu sa svih razina vlasti sa željom ne bude uspješna te da ostanu dobro i zdravo. Nastava je uz posebne epidemiološke mjere krenula i u Hercegovačko-neretvanskoj županiji. Škole nastavu izvode po nekom od tri utvrđena modela, a učenici nose maske i mjeri im se temperatura. Ana Lukač. Uz maske, razmak i mjerenje temperature počela je nova školska godina. Iako izazovna, nastavnici pamte i gora vremena. Ne mogu nazvati da je ovo najteže. Znate, ja sam i u ratnom periodu ovdje obavljala poslove nastavnice, radila sam s djecom, tako da... No, zabrinuti roditelji imaju mnoštvo pitanja o izvođenju nastave u vremenu pandemije. Oni mostarski, okupljeni oko udruge Naša djeca 2014. nadležnima su uputili 6 zahtjeva. Evo kako to komentira ministar Hadžović. Vijeće roditelja u našem kantonu ne postoji. Udruge, udruženja, bilo kakve vrste mogu da postavljaju neka određena pitanja i ja to ne sporim, ali što se tiče samog djelovanja vijeća roditelja je to vijeće koje treba da sudjeluje u dogovorima sa ministarstvom. Ministarstvo obrazovanja donijelo je 3 modela prema kojim će se odvijati nastava. Većina škola odabrala je model 7-7, odnosno tjedan u školi, drugi tjedan online nastava. Mada ima i različite modela koje su škole odabrali dan, na primjer i tako dalje. Prema tome, u skladu sa mogućnostima i kapacitetima mi smo dali da škole odaberu onaj model koji najviše odgovara. Čak imate i modela da su predmetno nastavi želili nastavnici da idu u 2 smjene, da sva djeca idu u školu. U 4. osnovnoj školi u Mostaru učenici od 6. do 9. razreda također idu 7-7, a niži razredi svaki dan u školu, samo u različitim smjenama. Mi smo danas imali 28 ulazaka, 28 ulazaka, 28 različitih termina. Međutim, od naredne sedmice će to biti 13 manje, znači 15 ulazaka. Zašto? Zato što će 13 grupa raditi u ovoj sad sedmici online nastavu. To je pola odjeljenja u predmetnoj nastavi, od 6. do 9. Učenici kažu da online škola ima svoje prednosti i nedostatke. Prednosti su to što čovjek može biti više zahvalan u životu na onome što ima, da više cijeni ono što ima, da više cijeni sebe, ali i druge. Nedostatice je to što jednostavno moramo živjeti nekim drugim načinom života, ali smatram da će to samo poteći neko novo iskustvo koje će nam svakako u budućnosti jako puno značiti. Podsjetimo, školski sat trajaće 30 minuta, maksimalan broj učenika u razredu je 15, a dnevno će moći pohađati maksimalno 5 sati. Sva djeca će izvan učionice morati nositi maske, dok će nastavnici nositi zaštitne vizire. Ispred većine škola označena su polja za socijalnu distancu učenika uoči samog ulaska u zgradu. Predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović boravio je danas u Čapljini gdje je održao sastanak s gradskim odborom te stranke. Tema sastanka bili su predstojeći lokalni izbori kao i prezentacija svega onoga što je učinjeno u ranijem razdoblju.
Obilasci svih općinskih i gradskih organizacija uoči lokalnih izbora već su započeli, a cilj je jasan. Ostvariti što bolji rezultat i još jednom pokazati kako je Hrvatska demokratska zajednica i dalje vodeća stranka kod Hrvata, ističe njen predsjednik Dragan Čović. I vjerujemo da ćemo, obzirom na to strateški dio koji smo osvojili u petak na predsjedništvu, dobiti sve općine i gradovi gdje su Hrvati većina u Bosni i Hercegovini i na takav način naš odnos i prema gradu. I ono što me informirao, gradonačelnik je uistinu nešto što trebamo dalje podržati sa svih razina vlasti, jer ovaj primjer kako bi se trebali stranački organizirati. Gdje trebate koalirati, koalirat ćete, osigurati jednu stabilnu većinu i u vijeću. I naravno kontinuitet gradonačelnika, jer Čapljina uvijek bila HDZ-ova. A da će Čapljina opet biti u rukama HDZ-a, uveren je predsjednik gradskog odbora i kandidat ove stranke za čapljinskog gradonačelnika Smiljan Vidić. Predsjednika upoznali sa onim aktivnostima koje smo u sklopu priprema do sada odradili, ali ono što pripremamo za budućnost sa jasnim ciljem da i naš kandidat za gradonačelnika i naša lista za gradsko vijeće bude pobjednička. Naravno da ćemo se potruditi da to tako bude i vjerujem da će Čapljinke i Čapljinci prepoznati sve ono što smo do sada uradili, ali i ono što planiramo uraditi. A lista za gradsko vijeće je sastavljena i ovjerena. Na našoj listi je 30 imena. Evo, moram istaknuti da dama imamo i puno više nego što to zakon propisuje. Tu je dosta i novih lica, mladih ljudi, ali i nekoliko iskusnih vijećnika. Lider HDZ-a zadovoljan je realiziranim projektima na području Čapljine u proteklom periodu, te se nada kako će se tako nastaviti u naredne 4 godine. Drago mi je da Čapljina dobio one konture, kako mi često kažemo, najljepšeg grada u Bosni i Hercegovini, da se to vidi na svakom koraku, a naravno da sam upoznat sa ovim detaljima. A naravno, ovaj ambijent korone je nas ograničavao puno stvari. Možda je čak i dobro da pojednostavimo kampanju. Sve ove socijalne, demografske mjere koje je dr. Vidić prezentirao nama, uistinu su jedan posebno pohvali, mogu biti primjer svim drugim sredinama kako treba skrbiti o našim, od najmlađih do mladih obitelji koje traže svoju budućnost ovdje u Čapljini. Oko toga informirao nas je da imamo projekte već 50 mladih obitelji koji će dobiti, mislim, 100 maraka ili tako po kvadratu stana, pa ćemo vjerojatno još jednom to uraditi do kraja ovog ciklusa predizbornog. To sve pokazuje da se vodi jedna dugoročna politika. Čuli ste i oko mladeži, oko zajednice žena. Lista je jednostavno do te mjere podmlađena da u naredne 4 ili 8 godina uistinu možemo govoriti da mladost dolazi do kraja. A inače, kad gledamo sve sredine u Bosni i Hercegovini, negdje 10 je novih imena među načelnicima, gradonačelnicima. Tako da je ovo možda onako najbolja ilustracija ili primjer kako danas HDZ promišlja lokalnu samoupravu. Lokalni izbori u Bosni i Hercegovini održat će se u nedjelju 15. studenog, a kampanja i obilasci lokalnih jedinica već su počeli. Sinoć je u Ravnom u povodu blagdana Male Gospe i dana općine održan koncert Simfonijskog orkestra Mostar. Zbog epidemioloških mjera ove godine program obilježavanja dana općine bio je nešto skromniji. U Ravnom je bila Marlena Knezović. Ravno je mjesto u kojem je počeo rat 91. godine, a danas je mjesto u kojem buja život. U 66 godina postojanja Simfonijskog orkestra Mostar prvi put su zasvirali u Ravnom. I kao svinji počnemo mi. Unatoč teškoj godini, osobito zbog pandemije koronavirusa, nije se odustalo od kulture, ali nije se odustalo ni od jednog planiranog projekta, kazao je načelnik Ravnog. Ono što bi posebno istakao jeste završetak i vodoopskrbnog sustava koji je povezao dijela naseljena mjesta općine Ravno, a to se odnosi na naseljena mjesta od Turkovića prema naselju Trebinja, koje su, nažalost, evo zadnjih 10 godina
projekt same realizacije koji je istao konačno je završen na način da je došla voda do samog naselja i iduće godine očekuje nas izgradnja lokalne mreže. Ono što bi posebno također istakao jeste i rješavanje vodoopskrbe, odnosno odvodnje juga Republike Hrvatske. To sada govorimo o prostoru Ivanice koji je vrlo bitan koliko za općinu Ravno, tako i za grad Dubrovnik i županiju Dubrovačko-neretvansku. Blizina mora i Dubrovnika je veliki potencijal za ovu općinu, pa se zadnjih 20 godina rade projekti kako bi Ravno postalo ugodno za življenje. Mladim obiteljima se nudi i posao i smještaj. Mi smo evo u zadnjem natječaju koji je bio objavljen početkom godine za djelatnike, odnosno 4 državna službenika općine Ravno, kroz taj natječaj upravo htjeli da i te obitelji sutra žive ovdje. I to smo postigli. Znači sada je evo u završetku gradnja stambenog objekta za buduće ljude koji će tu stanovati, prvenstveno osobe koje će tu raditi i njihove obitelji će tu živjeti. I ja se nadam da ćemo evo ovu prvu zgradu već imati popunjenu do kraja godine. Znači sa mladim obiteljima, što je ogromna dobit mjestu u općini, posebno u ruralnom dijelu gdje se nažalost djeca broj napusti. Kako se ulaže u ostanak mladih ljudi u Ravnom, tvrdi upravo Ružica Skaramuca, koja je iz ovog mjesta 91. otišla u majčinom trbuhu, a danas živi i radi u svom rodnom kraju. Kao mlada osoba kad sam završila fakultet vratila sam se u Ravno. Naravno da Ravno ima potencijala, samim tim moj cilj je bio i vizija. Mladost koja se vraća na ovaj prostor i to se uvjeravamo. Ne može se sve preko noći dogoditi, znate sam kakva je situacija s općinom bila. 76. godine, 91. godine, naravno da u prošlost ne treba gledati, poštivati sve treba, ali danas je 2020. godina gdje uspije. Vamo radimo. Mogu reći, malo smo skromni, ali stvarno kao timski rad naš vrlo pohvalno i jako sam ponosna što sam ovdje i vidim budućnost na ovome mjestu. Kako se ljudi vraćaju Ravno, govori nam Dragan Čokrat, koji je očiti primjer kako se može uspjeti i s ove strane granice. Na željezničkoj stanici uskotračne pruge Dubrovnik-Beč izgradio je hotel koji privlači brojne turiste. Živio sam i radio u Dubrovniku do 2016. A onda sam oni vratio se ovamo, jer ovo je lijepo mjesto, lijepi objekat, lijepi ljudi i tu se da i može i živjeti i raditi. Hotel je smješten u starom objektu željezničke stanice i budući da je objekt sačuvan, obnovljen u izvornom stanju, hotel spada u kategoriju hotel baštine. Dugo se to radilo, nekih 10 godina, utrošeno je tu puno i truda i rada i novaca, ali na kraju se to i vidi i isplatilo se. Kako Ravno ima svjetlu budućnost, vjeruje i predsjednik HNS-a i HDZ-a BiH Dragan Čović. Narednih 3-4 godine kada i prometna infrastruktura dobije sadržaj u završetak prometnice, jedne moderne prometnice Stolac, Neum, koja će imati svoj priključak i za općinu Ravno, dugoročno planiranje i Jadransko-Jonskog koridora koji bi također trebao proći ovim krajem, da će Ravno biti potpuno otvoren ne samo jugu, Dalmaciji, odnosno Dubrovniku, kao središtu turizma ovog dijela, jer nemojmo podcijeniti, Ravno nije samo ovo mjesto ovdje, nego je općina do Dubrovnika, Ivanica je ona i druga krajnost južna ove općine. Čini mi se da ima svoju punu perspektivu. Mala Gospa i Dan općine Ravno je osobito svečana manifestacija koja traje nekoliko dana, ali ove godine je zbog pandemije koronavirusa program ograničen, pa se tako nije održala ni svečana sjednica općinskog vijeća Ravno. Reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras će od 20 sati i 45 minuta u Zenici na stadionu Bilino Polje dočekati Poljsku. Nakon remija protiv Italije, BiH traži prvu pobjedu u povijesti u dvobojima s Poljskom. Nakon dobrog rezultata iz Italije, momča Duška Bajevića s velikim samopouzdanjem dočekuje večerašnji susret. Poljska je u prvom susretu Lige nacija minimalno poražena od Nizozemske, tako da će prve bodove tražiti večeras. Ipak veliki hendikep za goste je neigranje Roberta Lewandowskog, koji svojim igrama pravi razliku na terenu. Bez svakog se može, ali uvijek kvalitetan igrač kao što je Lewandowski. I kod nas Žeko, vrijede mnogo reprezentaciji.
bez njih se ono što kažemo živjeti, ali ćemo biti slabiji. Nećemo imati ono što možemo, da imamo i što će nam faliti. Bez takvog se igrača može, ali što kažu, da ne igra, uče neko drugi, dobit će šansu, ali veliki igrač su veliki igrač. Imaju svoje mjesto, imaju svoju. Ono kažu obilježje i uvijek su najopasniji. Izbornik je kazao kako u ekipi vlada odlična atmosfera, unatoč brojnim problemima. Dosta igrača je tek i krenulo s pripremama. Mislim da trebamo da damo šanse i drugim igračima. Bez obzira da ne misli neko da podcjenjujemo reprezentaciju Poljske koja je izuzetno jaka, kao što je rekao Bišća. Ekipa koja zna da igra, koja može da igra, koja ima izuzetno dobre igrače po lijevoj i po desnoj strani, brze igrače. Kao i svi igraju vjerojatno, ne svi, ali većina vani, što može biti veliki za nas problem. Edin Višća prvi put dres reprezentacije obukao je prije 10 godina. Pamti svoj debi upravo protiv Poljske. Nakon neriješenog rezultata i dva poraza, želi konačno upisati 3 boda u dvoboju protiv Poljske. Znamo da je reprezentacija Poljske igrala na prošlom prvenstvu i da su jako kvalitetna, čvrsta ekipa. Analizirali smo ih i dočekujemo spremni utakmicu mirne glave, ali maksimalno koncentrisani, oprezni i vjerujemo u naš kvalitet. U okviru drugog kola Lige nacija reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras od 20:45 dočekuje Poljsku. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pozornosti. Doviđenja.